Mi vam želimo laku noć i do sljedećeg našeg susreta. Ja bi sada samo još i pozvao sve naše izvođače koji su večeras nastupali. Gospodina Abdu Lemešu, gospođu Vesnu Hadžić, gospodina Nihada Ali Begovića, gospodina Ibricu Jusića, gospođu Mariju Šestić, gospodina Halida Bešića, gospodina Harija Varežanovića, Armina Muzaferiju, gospodina Enesa Begovića, gospođu Zehru Teović, mladu damu Almu Subašić i gospodin Eda Čalković je tu. Ne nam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi, zbog si noćne besjede. Zbog si noćne besjede, i rumene jabuke. Daj, malo rumene, mora ti duša daj.